Dobrodošli u Farm, u deo medijskog prostora u kome vas vodimo u svet srpskog sela i savremene poljoprivrede. Naše ekipe su prethodnih nedelja krstarile Srbijom i u ovom 1098. izdanju vam donose odgovore na sledeća pitanja. Na koji način se jedan pčelar iz Pančeva trudi da nađe rešenje za brojne probleme koji prethodnih godina opterećuju tu granu agrara? Kako tov svinja učiniti izuzetno profitabilnim poslom, zbog čega je selo Temska na Staroj planini sve popularnije među turistima. Naša zemlja je poslednja na listi evropskih država u korišćenju sertifikovanog semena soje, ali i korišćenje deklarisanog semena pšenice iz godine u godinu opada, kažu u Semenarskoj asocijaciji Srbije. U setvi soje 2022. godine sertifikovano seme soje korišćeno je svega 18 do 20%, a pšenicu 35 do 40%. I ti podaci su ostali isti i u prošlogodišnjoj setvi. Pre 20 godina, na primer, sertifikano seme pšenice koristilo se oko 90%, a soje za 10% manje. Gubici u proizvodnji zbog nekorišćenja deklarisanog semena soje iznose preko 50 miliona evra, a kod pšenice gotovo 80 miliona. Vlada Srbije usvojila je izmene uredbe o utvrđivanju programa finansijske podrške poljoprivrednim proizvođačima suncokreta roda 2022. godine, zašto je u budžetu Srbije poslednjim rebalansom planirano više od 4,5 milijarde dinara, objavljeno je u službenom glasniku Srbije. Uredbom su obezbeđena sredstva za isplatu razlike u ceni suncokreta između 65,2 dinara po kilogramu koju su utvrdile uljare i 73 dinara po kilogramu koliko su tražili proizvođači. Za projekte Ministarstva za brigu o selu u naredne godine izdvojeno je gotovo 1,5 milijarde dinara. Zadruge kao i do sada imaju primat, pa će za to biti izdvojeno najviše novca, i to 502 miliona dinara. Za milion manje je budžet za program kupovine kuća sa okućnicom, dok će za program adaptacije multifunkcionalnih objekata i program organizovanja manifestacije po selima biti izdvojeno 44,2 miliona dinara. Ministarstvo unutrašnje i spoljne trgovine i Savez proizvođača rakije Srbije dogovorili su se da se pokrene kampanja edukacije stanovništva o riziku konzumacije i prodaje jakih alkoholnih pića od neregistrovanih proizvođača, koja su i sumnjivog kvaliteta i potencijalno opasna po zdravlje potrošača. Dogovor o tome postignut je samo 10-ak dana posle upisa domaćeg nacionalnog pića, rakije od šljive, šljivovice, na listu nematerijalnog kulturnog nasleđa UNESCO-a. Savez proizvođača rakije Srbije sada ima oko 900 članova sa registrovanim destilerijama, a samo pre 2 godine, kada je u julu 2019. godine Savez osnovan, bilo je svega 200 članova. Članovi ove asocijacije sada najavljuju nove poteze koji će od našeg nacionalnog pića napraviti svetski brend, a to su pre svega uspostavljanje standarda u proizvodnji vrhunske rakije, oznaci geografskog porekla i rad na razvoju rakijskog turizma. U poslednje vreme naše stočarstvo prolazi kroz vrlo težak period. Deo problema je uzrokovan nekim nerešenim sistemskim greškama, a nove muke su stigle sa svetskom krizom i stalnim poskupljenjima i goriva i hraniva za stoku. Uprkos tome, jedan mladi farmer iz srca Srbije pronalazi nove i neobične načine da tov svinja učini profitabilnim poslom. Znate onu uzrečicu, rodila ga majka za sve? E, baš tako može ukratko da se opiše Marko Jevtić, momak iz Velikog Orašja kod Velike Plane, koji se već godinama bavi raznim, vrlo uspešnim biznisima, a jedan od njih je i poljoprivreda. Svoje prve korake u agraru Marko je napravio kao uzgajivač jagoda, ali je zbog nedostatka radne snage digao ruke od tog posla i okrenuo se ka stočarstvu. Pre svega ka tovu svinja, i to na veliko. I tu se ovaj promišljeni momak razlikovao od drugih. Dok su komšije tovile stoku ne znajući ko će biti kupac, Marko se odlučio za drugačiji put. Pa već 6-7 godina se bavim tovom svinje, možda i malo više. Vremenom krenuo sam nešto, da kažem, sa manjom količinom, nekih 100-200 komada je početak bio. Od kad sam uzeo u zakup ovu farmu ovde, zadružna je ova farma, kompletno imanje ovde zadružno. Kapacitet ove farme je 500 otovljenika, međutim ja sam u početku imao 200, onda iz turnusa sam povećavao gdje sada imam trenutno novoj farmi 500 tovljenika u zatvorenom tovu. Imam još jednu farmu, sada imam na toj drugoj farmi malo više, ne, malo manje od ovoga, ali malo je problem u našoj zemlji da se istraje u tome, zato što ovdje sada radim uslužni tov u ovoj farmi, na drugoj farmi na koju nismo danas bili, tamo imam svoju proizvodnju, malo manji kapacitet, 220 komada, jer ako se ne vežemo za nekog velikog, teško je opstati danas. Radio sam dugo sam, pa sam onda radio uslužno i shvatio sam da je možda najbolje, najsigurnije raditi uslužni tov, jer tu za mene kao, da kažem, proizvođača nema rizika velikog, nema minus. Ili imam malu zaradu ili imam solidnu zaradu i u najgorem slučaju da budem na nuli, ali nema minus. Ovom mladom stočaru nije bilo teško da nađe partnere za uslužni tov, jer se u blizini Velike Plane nalaze dva velika proizvođača stočne hrane koje ugovaraju i taj posao. Sarađivao sam sa Cmanom pre, pa sam onda sarađivao sa fabrikom 100%. Dugo godina sam radio sa njima, oni su prestali uslužni tov pre jedne godine i po dana. Sad sam ponovo sa Cmanom, lokalna naša stočna hrana ovdje, mislim, oni su široko poznati u Srbiji, ali oni su ovdje iz istog mesta, dakle i ja. Tako da sarađujemo tu što se tiče uslužnog tova svinja ovdje, ovih 500 komada, sa njima radim. Sama ova priča bila bi dovoljan razlog da televizijska ekipa dođe u Krnjevo i zabeleži dobro iskustvo jednog stočara. Ali Marko ne bi bio Marko kad ne bi smislio još jedan način da se izdvoji na tržištu i postane prepoznatljiv kao uzgajivač i prerađivač svinjskog mesa. Naime, pre nepune 2 godine na farmu u Krnjevu stigle su i autoktone rase svinja sa ovih prostora, Moravke i Resavke, koje je Jevta, kako ga ovde zovu, rešio da hrani isključivo voćem i povrćem, uz pomalo žitarica. Pa nisam ni imao ni pomisli na ovo da ću da radim pre, da kažem, 2 godine, godinu i po dana, 2. Pre jedno 13-14 meseci sam to krenuo zato što jedan prijatelj mi tražio da kupi od mene svinju, ali koja nije jela koncentrat, koja nije jela aditive, treba mu za kući, kako mi je rekao. I onda ja sam počeo da se smijem, pa šta je mogla da jede, ne znam. I onda se ja setim da mogu to da odradim, da radim taj tov svinja sa našim autoktonim rasama koji su otporne na spoljašnje uslove, koji mogu da budu skroz, da kažem, u prirodnom okruženju gde im nije potreban tov, gde im nije potreban obor, zatvorene da budu, gde mogu da budu na otvorenom, da se hrane isključivo prirodnom hranom. Kao što bih ja rekao, ovo nije bio farma ili, ne znam, organska proizvodnja, ja ih hranim isključivo samo zdravom hranom. Povezao sam se, kao što možete vidjeti ovdje, da ja njih, što se tiče hrane, jedu voće i povrće. Samo to, mali deo dajem im iz lokalnih ovih ćevabdžnica što im preteknu, ovi hleb, sumun i to uzimam od njih. Što se tiče hleba, to im dajem i od žitarica oni isključivo i samo mogu da jedu kukuruz i tritikal. To ja imam, to je tritikal su jeli do pre 2 meseca, od poslednjih 2 meseca više malo kukuruza. To je na ovu količinu, sad još što ih imam ovdje, 30 komada, oni ne jedu više od 10 kg, dnevno ne bacim više od 10 kg, da kažem, te zrnaste hrane, jer mora, pored ove hrane koje jedu, oni moraju da dobiju i jedan deo te hrane što se tiče zbog proteina. Ako se pitate gde je ovde zdrava proizvođačka matematika i kako na tovu može da zaradi neko ko svinje hrani šargarepom, grožđem ili dinjama, koje su daleko skuplje od uobičajene stočne hrane, sledi neobičan, ali vrlo promišljen odgovor. Naime, u neposrednom okruženju ove farme nalaze se skladišta nekih trgovačkih lanaca, od kojih Marko po simboličnoj ceni otkupljuje voće i povrće koje više nije najsvežije, a hraniva dobija i od obližnjih semenarskih kuća koje iz plodova izvade samo seme, a sve ostalo šalju na farmu u Krnjevo. Sve to Marko snima kamerom i prikazuje na YouTube kanalu Zdrave farme kao dokaz da su njegove Moravke i Resavke prave gospođe koje jedu isključivo zdravu hranu. Međutim, kao i sve drugo na društvenim mrežama, i to je izazvalo skepsu pojedinih gledalaca, te je Jevta rešio da prekine i te kontroverze. Baš zbog toga što ja sam se snašao, imam veliku količinu tog voća i povrća koje mogu njima da dajem, pošto baš ste pomenuli sve te društvene mreže, tamo ima i onih hejtera koji pričaju da baš to je samo za snimanje, ko zna šta oni ovako jedu i kako. Ja imam, evo konkretno kod ovih svinja imam konkretno dve kamere koje u live-u mogu da gledate 24 sata i noćno snimanje imaju, da mogu da vide ljudi 24 sata šta te svinje jedu, da nemam nikakve laži, nikakve prevare, nema da one stvarno jedu samo voće i povrće. Šta sam hteo još nešto da kažem, da, što se tiče tih koji me prozivaju, da, nema veze, mislim, ne možemo nikad da odgovaramo svakom. Sa zadovoljstvom pozivam svakog od njih da dođe, da prisustvuje, da vidi u koje god doba dana, noći, hoće godine, da može da vidi šta i kako se hrane ove konkretno svinje i da oni dođu da budu prisutni tu, da ih i oni hrane. I kogod sam pozvao, niko još se nije odazvao od tih što su me prozivali. Bilo kako bilo, ovih dana počinje prvi svinjokolj ovih starih rasa na farmi u Krnjevu, a za preradu Marko je opet smislio da bude drugačiji od drugih. 4 komada ovih 4 tovljenika Moravke ili Resavke izabriću koje su najveće, ostalo ostaje za priplot. Hteo sam prvo da nosim na lovćen tačno u selu Njeguši, da pravim tamo proizvodnju, da pravim njegušku pršutu, da pravim pančetu i sve. Međutim, imamo problem oko prenosa mesa za Crnu Goru, pošto je zabranjen izvoz sirovog mesa. Pa sam se onda odlučio i da kažem, nisam se ni prevario, nosit ću ovdje kod nas u Srbiji na Zlatiboru u jednoj sušari koja pravi pršut, kako mi je rekao, nije pršuta nego pršut, Dalmatinac, to je Srbin koji je došao iz Dalmacije, kod njega ću stvari raditi kompletnu proizvodnju, kompletno sušenje svog mesa, znači što pršute, što pančete, suvi vrat, pečenica, sve ću raditi znači kod njega i to je isključivo na hladnom dimljenju i na promeji. Znači što se tiče pršute, ja ću da, zakazano mi je klanje sledeće srede, odmah sutra dan ja nosim tamo na Zlatibor to da se usoli, da se radi, jer mora od trenutka klanja 40 sati, najbolje, najoptimalnije, znači posle klanja 40 sati da se usoli. Odmah stavljam tamo kod njih da se suši sve to, dimi na tom hladnom dimu i pršut će biti gotovan za minimum godinu dana. Što se tiče ove druge pečenice, pančete, one će nešto biti ranije i kobasice, da imaće kobasice što se tiče. I to je to što se toga tiče. I ovde se naš Marko pobrinuo da budući kupci budu sigurni da će za svoj novac dobiti najbolji mogući kvalitet. Što se tiče mesa koje nosim na Zlatibor, da bih znao da je svako parče mesa koje sam odneo i pršut moja sigurno. Ja sam kupio plombe sa žigom, mislim određena gravura. Svako parče mesa će biti plombirano sa mojim žigom. I kad ovde koljem vidjet će se i kad budem odneo i u toku tamo sušenja ja ću obilaziti, snimati i tako da kogod bude kupio sutra dan to parče mesa, šta god da bude kupio, morat će na tom mesu da stoji plomba, kanap sa plombom na kojoj je izgraviran znak moje farme, pisat će zdrava farma, ovako vidjet ćete, znači tako da sa sigurnošću može i taj da bude siguran ko bude kupio, da sigurno nije prevaren, da je sigurno dobio baš od ovih svinja, da je dobio gotov proizvod. Uz veliki biznis sa tovom uobičajenih rasa svinja i ovim novim poslom koji je tek u povoju, na farmi u Krnjevu ima još mnogo životinja, od kojih sa ovog imanja u restorane i trgovine odlaze brojni delikatesi. Imam svoje ovce koje sam zapatio tako zato da ne bih mogao da kosim travu, da kažem, po ovom velikom dvorištu. Pored njih oni su se umnožile, od njih radim sušeno meso, konkretno Ile de France imam, od njih radim izuzetno dobre sušeno meso od Ile de France, ko nije probao, probat ćete vi posle. Imam koze, od koza imam domaće mleko, surutku i sir, međutim sada već jedno mesec i po dana nemam, uopšte ih ne muzem, zato što je taj period kada su one jare i nemam trenutno, ali to je tako. I imam kokoške koje su otvorene u dvorištu iz slobodnog, da kažem, pripusta, koje se hrane samo kao i svinje što se tiče zrnaste hrane, tritikalom i kukuruzom. To jedu i one i eto nose, to su rase kokošaka Amrok i Lehorn i nose, da kažem, eto bela jaja i one malo tamnije šućmoraste jaje. Za zdravu farmu Marko ima velike planove, kratkoročne, ali i one na duge staze. Ne mogu ja da razmišljam još o tom ogromnom tržištu što se tiče ovih svinja, jer mi je, da kažem, prioritet, ovo hoću da proizvedem, jer koliko sam ja upućen u to, ovo što ja radim sa našim autohtonim rasama, Moravkom i Resavkom i s ovakvim načinom ishrane niko do sad još nije radio. Meni je prvenstveno cilj da ja proizvedem najbolji mogući proizvod. Samim tim, kad budem to proizveo, ja mislim da neće mi biti posle problem da dođem do tržišta. Postoji ljudi koji cene kvalitet u našoj zemlji. Moj plan je da sledeće godine, ove godine, koljem, da kažem, samo 4 ovih Resavke i Moravke, gde ih klaću 2 obična, kažem, šunkaša, ove naše svinje stova. Sledeće godine planiram 40-50 to da uradim u ovom vremenskom periodu i što mi je, da kažem, veći zacrtan cilj da ja kupim neko veće imanje gde će biti, da kažem, šuma neka, gde mogu da pustim da ne samo ovako budu ograđene sve, nego da budu puštene u šumi i da proširim kapacitet ovih svinja još. U glavi ovog preduzimljivog momka krčkaju se još mnoge ideje, poput nekog seoskog turizma vezanog upravo za koncept zdrave farme, ali to je priča, što kažu naši stari, na dugačkom štapu. Do tada mi ćemo redovno pratiti ovaj zanimljivi projekat, jer sigurni smo iz Krnjeva će biti još mnogo dobrih vesti. Pčelari poslednjih godina imaju ozbiljne probleme sa klimatskim promenama. To se najpre odrazilo kroz sindrom odumiranja pčela, pošto se na svetskom nivou populacija pčela smanjuje posle svake zime u neverovatnom obimu, a zatim i kroz izrazito sušne sezone u kojima je kvalitetna ishrana pčela svedena na minimum, pa samim tim i meda je bilo znatno manje i za pčele, ali i za pčelare. Jedan pčelar iz Pančeva pokušava da nađe način kako da se izbori sa tim problemima i obezbedi što bolje uslove za pčele, jer kada je njima dobro i imaju uslove da rade svoj posao, dobro je i pčelaru. Pčelarsko gazdinstvo Milutinović posjeduje i višedecenijsku tradiciju, ali i iskustvo nekoliko generacija. Posao je započeo deda našeg domaćina, više zbog onoga da jedna kuća mora da ima svega, pa i meda. Kasnije se to širilo, otac je unapredio proizvodnju i modernizovao košnice, da bi danas pčelarsko gazdinstvo Milutinović bilo jedno od poznatijih u toj branši. To je rezultiralo brojnim priznanjima sa raznih sajmova i u zemlji i u inostranstvu, naravno ne slučajno. Pčelarstvo je kod Milutinovića zanat koji se uči od malih nogu, pa je tako i Vojkan učio od starijih, kao što i njegova deca danas žive sa pčelama i uz košnice od malih nogu. Pčelarstvo je zanat koji se uči godinama i taman kad mislite da ste nešto naučili, da ste postali pčelar, dođe do nekih klimatskih promena, a pčela to uspešno može da prevaziđe. I pčelama bi verovatno bilo mnogo lakše, siguran sam u to, da nema pčelara. Što znači, celoga života učimo nešto, pokušavamo da im nametnemo naš način života, a od njih da uzmemo ono što je njima najbitnije, a to je med, da kažemo. E, to su najveći problemi između pčele i pčelara. Što znači, pčelarstvo je zanat koji nikada neće biti doveden do samog kraja i savršenstva, jer se uvek nešto menja i uvek treba učiti novo i novo i novo. Kažu da su pčele preživele leden doba, ali kako to mi ne znamo. Tako da će ona, verovatno, nadam se, ako se malo otrgnemo ekonomiji, a vratimo se prirodi, uspeti da opstanu. A 80% prirodnih proizvoda koje ljudi konzumiraju i stoka, zavisi isključivo od pčelarstva. Znači, to da li nas grizu komarci, to je problem neki koji mora da se reši, ali ako se komarci prskaju uveče u 6 sati, kada je veliki izlet pčela, katastrofalni su rezultati po pčele u tom periodu. Tako da ja mislim da mi moramo da se mnogo usresedimo na prirodu, da zdrava priroda nama znači nešto, a ako budemo nastavili da jurimo novac i komercijalu, doći ćemo u situaciju da hrana koju jedemo bit će kao kod kosmonauta. Dobiješ jednu kapsulu, popiješ i onda si sita, ali ne verujem da ćemo dugo tako opstati. Naš sagovornik je bazično vezan za Banat, a to znači za ratarske kulture koje ovde prevlađuju. Proizvodi med od uljane repice i suncokreta, ali i kvalitetan livatski med, pa bagremov, kao i neke druge pčelinje proizvode. Koegzistencija sa ratarima je nužna, a za nju je potreban jedan solidan nivo svesti ljudi. Ko zna šta su pčele, on se trudi da mu pčelari dođu. I trudi se da sve ono što koristi, a došli smo u situaciju da mora da se koristi, međutim, masa ljudi koristi iz neznanja. Ne zato što znaju šta treba da urade, nego su čuli ili videli na TV-u ili rekao im je neko, pa se te doze koriste i prekomerno i onda naprave i sebi veliku štetu materijalnu, a pčelarima katastrofa može da nastane usled trovanja. Imali smo, recimo, mislim, pre 3 godine, da li je tačno vremenski interval, stravično trovanje u Kikindi koje je stiglo na 1600 i nešto košnica. Gde, recimo, 10 ljudi ostalo koji su živjeli većinskim delom od pčelarstva bez pčela, što su kobne stvari. Za njih su samo materijalne. A zamislite, ako dođemo u situaciju da nema pčela kad pšenica cveta, a malo ljudi zna da je to isto jedna od kultura koja zavisi od pčelarstva. Jednostavna stvar. Svi su videli kako izgleda jabuka, ali ima i onih jabuka koje nisu kompaktne. Svaka jabuka ima 5 zrna unutra. Te koje nisu kompaktne, ona je jedno zrno neoplođeno. I tu nije pčela odradila posao do kraja. Što znači, mi moramo, koliko god mi to hteli ili ne hteli, mi moramo da se potrudimo da ih održimo. Ja mogu da se pohvalim da sam u zadnjih, recimo, 5 godina ostvario izuzetno dobru saradnju sa nekim poljoprivrednicima koji insistiraju da dođemo. Znači, insistiraju i oni vode računa kolika je karenca od onog perioda kada su prskali, čime su prskali i vode računa o tome jer im je interes da bi povećali sopstvenu proizvodnju da mi dođemo. A da bi mi došli svake godine, mi moramo budemo sigurni u čiji rejon dolazimo. Dok se većina ljudi bavi pčelarstvom iz hobija ili im je to dopunska delatnost, pa tu su i penzioneri jer imaju neku obavezu na čistom vazduhu i dodatni izvor prihoda, Vojkan se potpuno posvetio pčelama i pčelarstvu. Pre 15 godina napustio je posao, a pčelarstvo mu je postalo jedino zanimanje. Tada je još uvek sve bilo nekako u skladu sa prirodom i moglo je da se živi i sa manjim brojem košnica. Sada već taj broj raste jer su prinosi manji. Evo, ova godina je, da kažemo, bila solidna. Neki kažu nikad bolja. Zašto? Pa ne bave se dugo pčelarstvom. Zadnja godina koju ja pamtim kao izuzetno izdašnu je bila 1991. kada je prinos po jednoj košnici na suncokretovoj paši bio 74 kg prosek. Znači 2 puta smo vrcali. Sada kada dostignemo neke rezultate od 25 kg, već smo izuzetno zadovoljni, a to je uzrok toga što je i velika količina samih košnica na terenu. Cvet nije krao da se mužda više puta u toku dana. Cvet izluči nektar, ko je pokupio taj nektar u tom periodu, pokupio je i više ga nema. A ako dođe do prenaseljenosti, onda već nemamo rezultate takve. A sama poljoprivreda je promenila se, recimo neka semena koja su se koristila ranijih godina, pričam konkretno o suncokretovoj paši i smem slobodno da tvrdim. To argumentovano mogu da dokažem da je suncokretova paša ta koja je održala pčelarstvo u Srbiji, jer smo imali godina kada je bagrem za 2-3 godine zbog kiše i zbog vremenskih uslova neuspešan i onda smo čekali tu suncokretovu pašu koja zajebla sunce kako bi prikupili neki med. Nadam se da će se to nekako promeniti. Sad, kako bismo mi to stigli do toga, nisam baš siguran. Nažalost, živimo u zemlji koja nema institut za pčelarstvo, a imamo najveći broj košnica, mislim, u Evropi po površini i najveći broj pčelara. Pomenuli smo već da su deca napravila prve korake u pčelarstvu. To je jako bitno jer će doca najbolje naučiti osnovu ovog zanata, kako ga je Vojka nazvao. Bez dobrog učitelja i predanog rada u bar 5 sezona neće biti dobrog pčelara. Sreća za našeg domaćina je i što je našao ženu koja je razumela i njega i pčelarstvo, pa uz njenu podršku i pomoć sve lakše ide. Sa druge strane, problem je što sve kolege nisu baš kolegijalne, a onda može da dođe do fatalnih posledica. Neki pčelari, a ne mogu da ih nazovem pčelare, neki ljudi koji drže pčele su i bezobrazni u tom medobranju, pa nemaju kodeks poštovanja da ispoštuju neko odstojanje između košnica i samim tim možete da dođete u situaciju da dođe do širenja ATL-a, te američke truleži, koja je pogubna, znači po košnice, a onda dođe do nekih suludih, totalno ideja da se to leči. Bez obzira što država plaća uništavanje, oni pokušavaju to da leči i onda nastaje kolaps. Imalo i takvih slučajeva, ali nadam se da će se to iskristalisati. Pčelari imaju jednu veliku vrlinu, da kažem, da nađemo i nešto lepo kod njih, da uvek imaju izreku bit će iduće godine bolje. Broj košnica kod Milutinovića varira od prilika, ali se kreće oko 250, s tim da se 100 do 150 seli na pašu. Najdalje se ide do Pomoravlja u potrazi za bagremom, ostale ispaše su u bližem okruženju. Kada krene sezona, sve je posvećeno tome, mada posla ima tokom cele godine. U ovom periodu sad smo završili sa uzimljavanjem pčela, sad idemo na tu varijantu pripreme za iduću sezonu i što više stvari pripremite onih koje možete, da užičate ramove, da pripremite vosak, da spremite neku prihranu za proleće i sve to. I onda na proleće kad krene sezona, uglavnom se organizujemo tako da tu malu prodajnu mrežu drži otac, a supruga i ja smo ti terenci koji obilaze pčele, idu na teren, pregledaju sve to, a kada dođe medobranja, onda se uključuju svi, i deca, i supruga, i svi dođu na ispomoć. Nažalost, ljudi nemaju više vremena da pomažu kao što su mogli ranije da učine, jer ja makar nisam uspeo da nađem nikada radnika koga mogu da platim, nego sam se uvek oslanjao na neke prijatelje koji su došli dobrovoljno da mi pomognu, koji nemaju strah od toga. Leti period kada se radi kod pčela je ustajanje oko 4. I zbog temperature i, da kažem, imam utisak da je to period u tim ranim jutarnjim satima neki kada one najviše dozvoljavaju da se radi i najmanje im remetimo mikroklimu. Ako vi otvorite košnicu u podne, a ona je uspela da ohladi, vi ćete pustiti vruć vazduh i napraviti kolaps. Ona prestaje da radi i okreće se tome da ohladi ponovo. Znači, opet ste napravili ništa. Džabe su one radile. Veliku grešku pčelari prave i sa neobezbeđivanjem dovoljne količine vode tokom letnje paše, pa pčele tada više traže vodu nego što skupljaju med. Inače, Vojkan misli da su sve vrste meda kvalitetne i ne izdvaja ni jednu kao favorita. Činjenica je da bagrem ima višu cenu, ali pamti vreme kada su sve vrste isto koštale. Njegovo gazdinstvo opredeljeno je na maloprodaju i tako funkcionišu od vajkada. Glavno mesto nam je na Zelenoj pijaci, tu smo već 40 godina. Opstali smo jer nismo morali da bežimo, što znači nikada nismo imali loš kvalitet i zahvaljujući tome smo i opstali, ja mislim. Moj stav i moje mišljenje je da nećemo širiti više iz jednog prostog razloga. Nema radne snage koja sve to može da podrži, a mislim da je bolje da se okrenemo u savršavanju i pravljenju nekog ličnog načina pčelarenja koji ja mislim da je dominantan u pčelarstvu. Kada imate individualni način pčelarenja, to sve zavisi od regije u kojoj ste, jer kada nađete sopstveni način pčelarenja, onda ste našli pravi ključ za pčelarstvo. Često su poljoprivredni proizvođači u dilemi kako da se pripreme za narednu sezonu, obzirom da ne znaju kakvi će meteorološki uslovi biti u toj sezoni. Međutim, ako gledamo zadnjih 10-ak godina, vidimo da je svake godine tendencija da temperature rastu, a padavine su sve manje i manje. Često se javlja nedostatak zimskih padavina, tako da je vrlo važno da proizvođači izaberu neki hibrid iz grupe KlimaControl 3. Zašto KlimaControl 3? Pa to su hibridi koji su tolerantni na sušu i visoke temperature u sve tri ključne faze razvoja biljke kukuruza. Prva faza je od početka nicanja dok negde biljka ne dostigne rast od 10-12 listova i tu se često javlja stres usled pre svega niskih temperatura i neodgovarajuće neadekvatne primjene herbicida u, da kažem, toj nekoj centralnoj fazi za vreme cvetanja. Često je stres usled visokih temperatura u fazi polinacije i razvoja svile. I treća faza je negde nalivanje zrna, kada često hibridi koji posle uspešne polinacije, uspešne oplodnje ne uspevaju da naliju zrno. Ovi hibridi, dakle, na neki način uspevaju da mnogo lakše prođu kroz sve tri faze i da imaju, da tako kažemo, manji pad prinosa u odnosu na druge hibride koji nemaju ove karakteristike. Ovde bih samo naveo neke KVS hibride koji imaju ove osobine, već dobro poznati KVS Don Juan, koji se već, da kažem, ustalio u našem portfoliju, i dva nova hibrida koja će biti vrlo aktualna u naredne sezone. To je još jedan hibrid iz grupe 400 KVS Ad Nano i hibrid iz grupe 500 KVS AdVizio. Hibridi sa visokokvalitetnim zrnom. Vrhunski silažni hibridi. Kasni hibridi za visoke prinose. Plus for grain. Hibridi za najbolje rezultate u intenzivnoj tehnologiji. KlimaControl 3. Hibridi tolerantni na sušu i stresne uslove proizvodnje. Hibridi za stabilne prinose u proizvodnji. Hibridi po meri proizvođača. Pouzdano za uspeh. 20 godina sa vama. U rubrici Vremeplov ove nedelje podsjećamo se priče o jednoj povrtarskoj proizvodnji koju mnogi karakterišu da je sa najmanje rizika i sa najvećim profitom po jedinici površine. Dakle, zašto je uzgoj kornišona danas jedan od najsigurnijih poslova u svetu povrtarstva, podsjetit ćemo se iz naredne reportaže. Za porodicu Anđelić iz Jelenče u opštini Šabac posla nikada ne manjka. Od kada jagode u plasteniku stignu na branje, nema vremena za predah. Slede jagode na otvorenom polju, maline pa kupine. Iako su na taj naporan tempo koji voćarska proizvodnja zadaje već navikli, sa voljom neba teže je poslednje godine bilo izboriti se. Te su naši domaćini iz Mačve doneli odluku koja će njihovu proizvodnju učiniti sigurnijom. Prošla godina je bila jako loša što se tiče voća, ne samo zbog cijene, nego kišna je godina bila, pošto se mi inače bavimo i preradom tog voća, radimo kupinovo vino, na primjer, to nam je jedan od najjačih aduta. Mi smo rešili da određenu količinu te kupine pokrčimo, jer prošle godine nismo uspeli da oberemo te neke, jedva smo uspeli da naberemo neke količine koje smo mogli da preradimo za to kupinovo vino, da imamo za te neke klijente koji nam redovno kupuju. Kao što je gospođa Snežana rekla, kupinovo vino postalo je njihov proizvodni adut. Ni malo slučajno. Ono se prvenstveno izdvaja zbog sorte od koje radimo kupinovo vino. Ta sorta se zove Triple Crown. Ona ima i taj miris i ukus. Ona najviše podsjeća na one stare kupine nekad u našim krajima koje su bile one obalseke kupine, s tim što je ona naravno modifikovana, to je hibrid američki i ona je prilično krupna i laka je za berbu. Ali ona po svom sastavu ima najbolje odlike za prerađivanje. Naše kupinovo vino to je baš vino, znači to nije sok sa neke 3 do 5 ili 7% alkohola, nego naše kupinovo vino ima više, znači ima nekih 14% alkohola. Vino mora da ima i oporost i kiselost i tu neku slatkoću, ali ne to toliko da bi to bio, da kažem, malo jači sok. Znači mi smo gledali da objedinimo sve te elemente koje su potrebni za jedno vino. S obzirom da redovni kupci neretko prelaze i 100 kilometara kako bi obnovili rezerve, Anđelići neće potpuno obustaviti proizvodnju kupinovog vina, ali će ostatak voćarske proizvodnje zameniti povrtarstvo, zapravo već su načinjeni ozbiljni koraci u tom smeru. Mi smo krenuli sasvim slučajno da radimo kornišone, pošto malo smo skeptični i mislili smo kao da se taj kornišon mnogo prska i da ima mnogo tu neke hemije, jer mi nismo neki pobornici za hemiju, mi se više smo okrenuti ka toj nekoj, da kažem, poluorganskoj proizvodnji, odnosno mi smo sad trenutno u nekom periodu konverzije, tako da bili smo malo skeptični za proizvodnju kornišona, ali smo ipak rešili da krenemo, da se upustimo u tu priču pa da vidimo šta će na kraju tu da bude. Međutim, mi smo sasvim zadovoljni jer prinos je odličan, što se tiče bolesti, sredina nam valjda još uvijek nije zagađena, tako da nemamo problema. Uprkos tome što posla sa kornišonima, sem u spremanju zimnice, nisu imali, šaljivo nam govori gospođa Snežana, dobro su se snašli u proizvodnji i prvu sezonu za koji dan će privesti kraju. On niče za 3 dana, on se raseje za nekih 20-ak dana. Znači, verujte mi, deca i ja smo to vrlo brzo uspeli da rasadimo i da zasejemo i stvarno uopšte nismo osetili nikakav napor. Mada ima tu jedna možda napor, ali nama to nije, zato što mi ga beremo na svaki drugi dan. E sad, neke kolege možda ostavljaju i duže, odnosno zavisi od vremenskih uslova, ali mi smo imali sreće ove godine da vreme nas posluži, da budu topli dani, tako da smo mi našu berbu radili na svaki drugi dan, jer mi smo više u tom fazonu bolje da odradimo i svaki drugi dan, da bude on manji i kvalitetniji, odnosno imat ću manje sati rada, nego da beremo na 3. ili 4. dan gde će oni da preraste, imat ćemo više otpada i manje će nam se isplatiti, znači imat ćemo veće rashode, odnosno gubitke, ako je taj kornišon prerastao i ako nije zadovoljavajuće kvaliteta. Kornišon se traže da bude prav i da bude sitniji, znači ta neka prva klasa je od 3 do 6 i od 6 do 9 santima, ali bitan je i oblim, znači ne sme da bude onako debeljuškac, kako bi rekli. Imamo ekstra klasu, imamo prvu klasu, drugu klasu, čak ima do nekih 7 klasa. Pored sreće zbog dobrih rezultata, naši domaćini ne skrivaju zadovoljstvo ni zbog sigurnog plasmana za njihovu sirovinu, što je jedna od najbitnijih karika u proizvodnom lancu. Svu količinu imamo ugovorenu, tu imamo otkupno mesto nedaleko od Šapca, zove se mesto Varna, tako da tu imamo to otkupno mesto, a oni odatle prenose do krajnjeg kupca, čini mi se da to ide za Feketić, pa onda to ide za izvoz, tako da se to dalje distribuira i nama je ovo ugovorena proizvodnja, što nam je još i lakše jer planiramo i proširenje naših zasada, tako da svakom proizvođaču nije toliko bitna cena koliko nam je bitan taj otkup i ta neka sigurna prodaja. Po svemu sudeći, Anđelići su prelaskom u povrtarstvo načinili dobar iskorak za domaćinstvo i dokuju još ambicioznije planove kada je u pitanju proizvodnje kornišona, spremaju se za sledeću kulturu, zelenu salatu, koja će uskoro popuniti ove plastenike. I kao što smo na početku reportaže rekli, odmora za vredne Anđeliće nema. U narednim minutima otvaramo kapiju Stare planine i vodimo vas u selo koje tek namerava da iskoristi ogromne turističke i poljoprivredne potencijale. Ako meštani Temske narednih godina realizuju sve što su planirali, onda će ovo mesto biti nezaobilazna destinacija za sve koji krenu na jugoistok Srbije. Temska je staroplaninsko selo do koga se najlakše i najbrže dolazi iz Pirota. Za svega 15 minuta vožnja regionalnim putem prema Knjaževcu stiže se do table na kojoj piše Kapija Stare planine i ulazi u mesto koje je tek stidljivo počelo da korača turističkim stazama. Međutim, u poslednje vreme meštani kuju vrlo ambiciozne planove za razvoj ove privredne grane, a najbolji sagovornik za tu temu je predsednik mesne zajednice Toma Pančić, koji već 14 godina vodi Temštane. Stoga se naša ekipa uputila pravo u kuću Pančića, do koje se stiže najcvetnijim sokakom koji smo ikada videli. Temska je stvarno selo sa puno potencijala, nažalost većina njih je neiskorišćena. Mi radimo na tome da ona na neki način ima budućnost u turizmu, što je i to pristaje, tako da na tome radimo. Nadamo se uz pomoć i lokalne samouprave, imamo izuzetnu saradnju sa turističkom, da tipujemo trenutno sad u zadnju godinu dana da što više imamo smeštenog kapaciteta. A što to radimo? Zato što je ovde u Temskoj velika potražnja za krevet, da čovek prenoći i da boravi ovde par dana. Ima šta da mu se ponudi, ima što sam da vidi. Tako da, nadam se uz pomoć lokalne samouprave da ćemo mi u narednom periodu da dosta toga postignemo. Put do povećanja smeštajnih kapaciteta je dug i neizvestan ukoliko se prepusti samo inicijativi meštana, te su Temštani u saradnji sa turističkom organizacijom Pirota osmislili ambiciozan projekat kako da taj proces ubrzaju i to po uzoru na komšije iz sela Dojkinci. Naime, u tom selu je postojala napuštena i neiskorišćena vojna karaula koju je otkupio grad Pirot, pa je pretvorena u modern i vrlo posećen planinarski dom kojim upravlja lokalna turistička organizacija. Nešto slično planiraju Temštani sa njihovom starom školom koja se trenutno ne upotrebljava. Mi imamo urađen projekat, kako kažu, u fullu, ništa mu nedostaje i čekamo da se od toga nešto izrodi. Naš projekat temačke škole je jedan od 3 kapitalna projekta lokalna samouprava koja će da finansira uz pomoć Evropske unije i tako da smo ga maltene svrstali u 3 projekta. Nadam se da će da bude realizovan. Inače, zamišljen je 75 ležaja, 2 krevetne sobe, sve to klimatizovano sa pomoćnim objektima, pošto će to da bude korišćeno u svim svrhama. Znači, bit će tu za lov, ribolov, škola u prirodi, rekreativna nastava, čak što više imamo predviđene prostore gde će da lovci kad budu došli i svoje kerove smestaju, bicikle, biciklisti da svoje bicikle odlože. Tako je zamišljen da će da bude taj projekat, nadam se da će bude maksimalni zamajac razvoja turizma u samom selu. Meštani Temske računaju da će realizacija ovog velikog projekta pospešiti lokalni turizam na nekoliko načina. Najpre dovešće brojne turiste tu na smeštaj, ali i privući goste u druga temštanska domaćinstva. Navešću vam jedan primer, rekreativna nastava koja će da, nadam se, zaživi taj naš projekat kad bude realizovan, da recimo dođe iz Vojvodine, dođe 75 učenika, normalno sa profesorima, nastavnicima i vaspitačima, boravit će tu 10-ak dana. Nakon 3 dana mi smo svi roditelji, znamo kako je, šta nam dete radi. To navodim primer kako će to, nadam se, da funkcioniše. I onda doće, ajde idemo da posetimo dete, dođe, vidi dete, sad ako je iz Novog Sada, jer se vrati još 400 km vozi, kaže, ja ću da prenoćim ovde, imali smešteno kapaciteta. Zato ja kažem da će to biti zamajac razvoja seoskog turizma u samom selu. Temska ima i jedan veliki mamac za razvoj takozvanog manifestacionog turizma, a to je festival staroplaninskih jela koji se održava svakog leta prve subote posle Petrovdana. Glavni teret organizacije tog slavlja u čast zaboravljene hrane pao je na leđa ovdašnjeg udruženja žena Temštanke, koje su za više od 10 godina rada pronele slavu pirotske gastronomije širom zemlje, a dobar glas se čuje i u komšijskim zemljama. Zahvaljujući njima, mnoga jela su produžila svoj život. One to spremaju, veoma su maštovite. Ja neka jela koje one spremaju, ja to u životu nisam ni vidio, ni to okusio. Tako da sam imao prilike da to probam zahvaljujući njima. Mi smo i napravili taj festival staroplaninskih jela, gde su one veoma veliki doprinos dale u tome, zato što su spremala ta jela. Ja još jednu ulogu ima taj festival, pošto mi imamo naučno-istraživački kamp koji 15 godina živi ovdje u Temsku. Kroz taj kamp su prošli negde oko 2,5 do 3.000 studenta, garantujem. Jedne godine smo imali čak i 17 zemalja. I mi smo hteli da im prezentujemo hranu sa Stare planine. I jednog trenutka ja na jednom sastanku u samom kampu kažem, ajde svi iz svih zemalja koji ste došli ovde da spremite vaše tradicionalno jelo. Nisam mogao da im ispunim, imali su želju da to urade, ali nisam mogao određene artikle da pronađem na našem tržištu. Tako da sam se izvinio, ali bili su voljni, bili su oduševljeni, oni su bili privilegovani da prvi degustiraju tu hranu. I tako je zaživio taj festival koji je postigao jedan vrh. Nažalost, korona je uzela svoj danak. Zbog korone jedna godina nije održavana, druga i ova treća je sad. Splet okolnosti su bile što nije, ali do godine nadam se da će to da se ponovo vrati. Da će se festival staroplaninskih jela ponovo vratiti u kalendar redovnih pirotskih dešavanja, potvrdio nam je i prvi čovjek tamošnje turističke organizacije. Vratit ćemo festival staroplaninskih jela naredne godine u selu Temska, jer oni promovišu i spremaju jela koje su gotovo negdje zaboravljena. Tako da posebna jela koje možda ne možete ili nemate prilike da probate negde u komercijali, odnosno da probate negde, osim ako nisu u našoj organizaciji. 2015. godine mi smo na konkursu EDEN i projektu EDEN koji sprovodi Turistička organizacija Srbije u saradnji sa Evropskim parlamentom, nosioci nagrade za turizam i lokalnu gastronomiju, EDEN nagrade za turizam i lokalnu gastronomiju, upravo na osnovu naših proizvoda. I naši gastronomski proizvodi su zaštićeni geografskim poreklom imena, ali tu dosta ostaje još prostora za zaštitu čuvenog pirotskog ili staroplaninskog jagnjeta, zatim staroplaninskog meda, beli sir, takođe paprika i još neke slične stvari. I sama pirotska, odnosno staroplaninska trpeza. U staroplaninskoj trpezi imate, na primjer, žene spremaju sarme od 9 vrsta posnih sarmi, u listu od lobode, u lipovom listu, u raznim tim nekim drugim interesantnim ukusima, recil ili kuvana tikva u vinu, zatim pihti od boba, ova na hajdučki način ili tako neke stvari koje verovatno ne možete probati negde drugde. Posebne ukuse imaju pre svega zbog Stare planine, ali i zbog umeća, naravno, i veštine žena koje pripremaju. Uz Temštane slavu staroplaninske gastronomije čuvaju i komšijska sela. Mnogo od njih imaju sopstvenu manifestaciju posvećenu kulinarskim osobenostima ovog kraja, te će vas tako i seoski domaćini, ali i pirotski varošani rado ponuditi klakerom, starinskim sokom na bazi soda vode i neke voćne arome. Za ručak ćete dobiti ajmokac, a za kraj obroka sikter mandžu, odnosno sir koji se ovde obavezno služi kao poslednje jelo na trpezi. Stoga nije ni čudo da turistička organizacija Pirota računa na lokalne prehrambene navike kao na jedan od stožera razvoja turizma. Pored tog u Krupcu i jagnjada u selu Dojkinci biće ove godine u septembru 24. darovi netaknute prirode, odnosno ili krompirijada u selu Dojkinci. Trudit ćemo se da do naredne godine obnovimo sve te male manifestacije, a da čitav deo gastronomske ponude takođe stavimo u funkciji razvoja, jer mi izdvajamo tri stuba razvoja. To su prirodno nasleđe sa Starom planinom i rezervatom prirode Jerma, to je kulturno nasleđe sa pirotskim ćilimarstvom, sa verskim turizmom, sa tvrđavom iz 14. veka, sa muzejem Poniševlje, sa pirotskim govorom koji je takođe na listi nematerijalnog kulturnog nasleđa, odnosno pirotski dijalekt. I treća stvar jeste sigurno lokalna gastronomija, odnosno gastronomije grada Pirota, i s tim u vezi do kraja godine nas čekaju dosta tih gastronomskih festivala gde se mi kao destinacija predstavljamo. I to bi bilo sve što smo vam pripremili za ovo izdanje Farme. Ukoliko ste nešto propustili ili pak želite da se podsjetite nekih reportaža, na raspolaganju su vam naš sajt, YouTube kanal, Facebook stranica i Instagram profil. Do narednog viđenja želimo vam sve najbolje.